Lider Alijanse za budućnost Kosova Ramuš Haradinaj izjavio je večeras da je došlo vreme da on bude izabran za predsjednika Kosova, da je ozbiljno shvatio kandidaturu i da je to ispravno, prenosi Gazeta Ekspres. Kako ja vidim stanje stvari, upravo je sada vreme, odgovorio je Haradinaj na pitanje da li je ozbiljan u svojoj nameri da postane predsjednik. Vaš prvi i moj predsjednik bio je predsjednik Ibrahim Rugova. S obzirom na okolnosti koje su nastupile, vjerujem da je moja kandidatura ispravna, rekao je Haradinaj. Predsjednik Alijanse za budućnost Kosova razmišlja o povlačenju iz politike. Nije predviđeno da se preuzimaju direktna angažovanja u politici nakon predsjedničkog mandata. Uglavnom, sa okončanjem predsjedničkog mandata zatvara se politička karijera, rekao je Haradinaj.